Sretan Božić, onda ćemo pustiti naše ljude do nekog prvog, do 5. siječnja da se dobro odmore i onda ćemo nastaviti dalje s obradom svih podataka, tako da 24. siječnja, kao što je naš predsjednik gospodin Petrov najavio, kada budemo predali, predat ćemo sve provjerene i autentične potpise. Još jednom, hvala svim građanima Republike Hrvatske koji su podržali u ovako velikom broju, dakle, ovaj referendum i želim svima sretan i blagoslovljen Božić.